tko u ekipi kasni? Zlaja. Tko pije najviše kave? Čupko. Tko ima najveći broj noge? Marko Mamić. Tko ima najbolju frizuru? Ja. Tko je modni mačak? Štrki. Tko igra najviše PlayStation? Svi mladi igraju. Tko najviše tipka na mobitel? Cindra. S kim bi zaglavio u liftu? S Musom. Koga bi pozvao na prvi spoj? Dalje. Tko najbolje priča viceve? Marin. Tko gleda najviše filmova? Pojma nemam. Ja ne. Tko najbolje kuha? Štrki.